Najstarije namjenski građeno kino u Hrvatskoj, Osječka Uranija, u svojoj 110. godini postojanja hrabro se nosi s izazovima suvremene tehnologije, sa željom da ostane mjesto društvenog života grada i očuvanja filmske pismenosti svih generacija. Otvorena 19. rujna 1912. Uranija je zaštićeno kulturno dobro i remek djelo secesijske arhitekture. Danas je u sklopu kinematografa Osijek, čijoj ekipi ideja ne nedostaje. Aktualni projekt koji upravo privode kraju je Resonance Cinema, Cultural Hub for Curious Minds. 2020. godine ga je prepoznala Europska komisija i odobrila sufinanciranje. Radili smo ga u suradnji sa još 3 partnera, a to su kina iz Mađarske, Slovenije i Bugarske. Projektom Resonance Cinema željelo se postići da ova 4 kina postanu centri okupljanja i druženja. Naš dio ovdje u Osijeku je bio zadužen za aktivnosti i programe za mlade, za razvoj publike, nastavak digitalizacije koju smo počeli prije nekoliko godina i prelazak na neke nove tehnologije, na primjer VR sadržaj, XR tehnologije. Osim navedenoga, Uranija prikazuje i sadržaje prilagođene osobama s poteškoćama i invaliditetom. Sve u svemu, publika je iznimno zadovoljna, a projekt je uspješan, naglašavaju u osječkim kinematografima. Pogotovo zato što smo ovim projektom dobili mnogo veći broj gledatelja koji do sada možda i nisu toliko bili naši česti posjetitelji, ali upravo tim novim tehnologijama i aktivnostima smo ih privukli i evo, nadam se, i zadržali. Publika se kinu vraća, neki i nakon mnogo godina. U ovom kinu sam gledao zadnji puta Ralje, to je još za vrijeme prijašnjeg sistema. Jel? Nedugo nakon podneva naša ekipa susrela je skupinu umirovljenika koji su nestrpljivo čekali početak projekcije. Dugo nismo bili u kinu, jedinstvena prilika da ponovo krenemo u kino kao umirovljenici. Neobično doba dana je, ali zbog društva i zbog slobodnog vremena i isključen sam od svih mogućih društvenih veza, znači interneta i tako dalje, televizije i to, ili ne volim koje kakve gluposti slušati. Došao sam čisto da se opustim i razonodim sa svojim penzićima, sa svojim umirovljenicima. Pa sad smo svaki skoro mjesec jedanput tako organiziraju, to preko Europske unije. Kino Uranija odnedavno filmove prikazuje korištenjem laserskog 4K projektora, jednog od prvih takvih u Hrvatskoj. Projekti poput Resonance Cinema daju im vjetar u leđa. Svakako planiramo nastaviti ovakve ili slične aktivnosti. Prijavili smo se baš nedavno na Collaborate Innovate, isto jedan europski projekt koji, nadam se, ako prođe, da ćemo moći nastaviti. Čak je i jedan od partnera, konkretno Mađari, su s nama u ovom projektu, pa evo, držite nam fige.